Spomendan Svetog Valentina proslavljen je u Đakovačkoj katedrali Svetoga Petra posebnim blagoslovom za bolesnike i svetom misom koju je predslavio velečasni Josip Ivešić, župnik Đakovačke župe Dobrog pastira. U svojoj homiliji kazao je kako kao vjernici u spomendanu svetaca želimo pronaći poruku, odnosno ono nešto što nam može pomoći da još konkretnije živimo svoju vjeru. Povezujući evanđeoski odlomak sa životom Svetog Valentina, istaknuo je važnost Isusovog poziva na nasljedovanje. Isus poziva čovjeka da ga nasljeduje, ali mu daje slobodu. Hoće li ili neće odazvati se njegovu pozivu? I Sveti Valentin imao je mogućnost i mogućnosti prihvatiti ili ne prihvatiti Krista. Prihvatio je Krista svim srcem, jer je upoznao njegovu ljepotu, ljubav i radost zajedništva s Isusom. Jedna od usmenih tradicija veli kako je u trenutku kada je rimski poganski car tražio da se Sveti Valentin odrekne Krista, Sveti Valentin mu je odgovorio: svijetli care, kad bi bar nešto slutio od Božje slave, to nikada ne bi od mene tražio. Krist je za mene pravi Božji sin. Kad bismo i mi danas bare malo slutili od Božje slave, kako bismo mu radosnije pripadali i služili, kazao je velečasni Ivešić. U nastavku se osvrnuo na zaljubljenost, rekavši kako zaljubljen čovjek ne vidi kako itko drugi postoji osim ljubljene osobe. Osobito je to vidljivo kod mladih, koji ne vide, ne čuju i ne doživljavaju potrebe drugih, već su isključivo fokusirani na voljenu osobu. Takvu zaljubljenost u Krista želim svima nama, kazao je. Drugo što je prisutno u evanđelskoj rečenici današnjeg dana je potreba ili zadaća odricati se sebe. Čovjek okrenut sebi ne može pravo vidjeti drugoga, pa ni sebe. Ako nisam spreman svoj pogled podići od sebe, od svoga života, neću biti u mogućnosti susresti drugoga i prihvatiti drugoga. Odreći se sebe nije nimalo lak zadatak, osobito onda kada je čovjek u problemima, u bolesti, nevoljama. Često je u napasti da svoj pogled usmjeri samo prema sebi. To donosi u čovjekov život nezadovoljstvo, strah, depresiju, neizvjesnost, sumnje. Moći podići pogled prema drugome znači prepoznati kako u svojoj nevolji nisam sam, ali lakše je tada potražiti pomoć. Jer u svome životu usmjereni smo jedni na druge i pozvani smo darovati drugima ono što od Boga besplatno primismo, a to je ljubav.